U malom selu Domovec, smještenom u općini Hrašćina u Hrvatskom Zagorju, 26. svibnja 1751. godine dogodio se povijesni trenutak za znanost, prvi dokumentirani pad meteorita u svijetu. Hrašćinski meteorit je od vrlo velikog značaja za razvoj znanosti, dakle to je prvi dokumentirani materijal iz svemira i on je postao na neki način etalon svim drugim takvim materijalima i dokaz da stvarno takav tip meteorita dolazi, odnosno takav tip materijala dolazi iz svemira. Vatrena se kugla kod pada raspukla u dva dijela. Manji komad težine oko 9 kg iskopali su seljaci te iz njega izradili čavle, dok je veći komad težak 40 kg spasio župnik Juraj Maršić koji je i svjedočio padu. Opisan je kao velika svjetlost, veliki bljesak, velika tutnjava, zvuk se čuo, zabilježeno je i dalje od Varaždina. Dakle, jedna velika sila pri kojoj su seljani misli da se radi o smaku svijeta ili da je tu, eto, prema jednoj legendi sletio ljuti zmaj Pozoj koji je to napravio darmar. To što je hrašćinski meteorit poznat u svijetu možemo zahvaliti tadašnjem carskom bračnom paru Mariji Tereziji i Franji Stjepanu. U početku je bio dio carske riznice, a kasnije je zbog dokumentiranosti pada i svjedočanstva, ali i zbog svoje osobitosti postao temeljni meteorit Bečke meteoritske zbirke Prirodoslovnog muzeja gdje se nalazi i danas. Znalo se dosta 60. godina, recimo to prošlog stoljeća. U 60. godinama je hrašćinski meteorit bio u udžbenicima prirode i društva za 4. razred. Izučavala se, znači, ruda, između ostalog i svemirska ruda. I onda se nekim čudom desilo da se zašutjelo o njemu, a eto 90. godina, zahvaljujući esperantistici i doma čovjek kćeri hrašćinskoj Spomenki Štimec, profesorici esperantistici, koja je pokrenula dane meteorita, a onda znači općina Hrašćina koja je sa javnom ustanovom napravila projekt, obilježila mjesto pada. Da se više nikad ne zašuti o meteoritu brinu članovi kluba ljubitelja zavičajne baštine Hrašćina koji je osnovan 2016. godine. Mlada građanska inicijativa nastala je kao rezultat brojnih školskih projekata zavičajne tematike. Pa smo tako, eto, prošle godine, krajem godine, uspjeli nakon 3 godine projekata zajedno sa Filatelističkim društvom Hrvatske dobiti poštansku marku sa motivom hrašćinskog meteorita. Pa tu je onda i monografija autorice Tatjane Kren, koja je također izašla prošle godine, a ove godine naravno uslijedila je 270. obljetnica pada koju nismo smjeli nikako propustiti i staviti meteorit na zasluženo mjesto i pokušati u javnosti promovirati njegovu važnost i značenje uopće za spoznaje svemira i nauka o svemiru. Povodom 270. obljetnice pada meteorita nastali su i kreativni radovi. Klara Ondrašek oslikala je motiv za razglednicu te je na svoj jedinstven način prikazala pad. Riječ je o meteoritu koji dolazi u Domovec sa slikovitim načinom. Kao sada, recimo, ideš na neko putovanje sa s torbom, koferom. Profesor Balen spominje kako se često propituje koja je materijalna vrijednost pronađenih meteorita, na što odgovara neprocjenjiva. A meteoriti imaju neprocjenjivu znanstvenu vrijednost. Dakle, ti materijali koji dolaze iz dubina, ako usporedimo sa našom zemljom od nekoliko tisuća kilometara, praktički su neprocjenjivi i predstavljaju ono do čega ne možemo doći. Detektirati pad meteorita danas nije problem. Postoje i različiti uređaji koji mogu locirati gdje će meteorit pasti, odnosno gdje je pao. Postoji naravno i sustav i stanica koje mogu zabilježiti i prolaz meteorita kroz atmosferu, udarac o površinu zemlje, dakle danas ih se može prilično lagano detektirati. A također kad i padnu, mi u stvari i za nepoznate materijale možemo ustanoviti da su došli iz svemira. Iako su svakodnevna pojava u svijetu, u Hrvatskoj je do sada svega 5 priznatih i registriranih meteorita, među kojima je posljednji dokumentiran u Križevcima 2011. godine.